Krapinsko-zagorskoj županiji dana 18. srpnja 2018. godine u suradnji s načelnikom općine Bedekovčina gospodinom Darkom Banom i njegovim suradnicima te Hrvatskim svjetskim saborom održan je skup na temu gospodarstvo Krapinsko-zagorske županije. Hrvatski svjetski sabor u Bedekovčini. Izvrsni početak jedne suradnje gdje se jedinica lokalne samouprave povezuje sa našim ljudima u dijaspori. Detaljno su predstavljeni resursi s posebnim naglaskom na kulturne spomenike, što je vizualno predstavila gospođa pravnica općine Sandra, a detaljnije obrazložio Vidašek Zorko, nabrajajući resurse županije s naglaskom na izvore pitke vode i termalnih voda koje omogućavaju zdravstveni turizam, te dvorce koje brojčano više ima Krapinsko-zagorska županija nego cijela Hrvatska, što omogućava razvoj zdravstvenog i kulturnog turizma. Prezentirali smo sve naše prednosti, naše mogućnosti i željeno je da naši ljudi uvide te mogućnosti i da svojim znanjem i financijama pomognu u razvoju naše Hrvatske i naše budućnosti. Na ovom području su dosta veliki resursi za kulturni turizam, posebno gdje imaju toliko dvoraca, neiskorištenih objekata, praktično kulturnih sadržaja za koje se ni u Hrvatskoj ne zna kamoli diljem svijeta. Pokušat ćemo da te resurse ne predstavimo i da na neki način taj dio ljudi spoznaju te vrijednosti kako bi došli pogledati i na neki način se upoznali i vidjeli šta se tu da, da se resursi sačuvaju i oplemene sa novim i dodatnim sadržajima koji bi osigurali povratak mladih na ovo područje. Na skupu su sudjelovali Željko Novosel, predsjednik općinskog vijeća, Janko Buzjak, zamjenik načelnika, gospodin Putak Stjepan, zvani šef, Bačani Josip, profesor dr. Ivan Miloš, Zdenko Bando i drugi.